Hoćeš reći da će selo opustiti? Ne selo, sinko moj, nego cijela krajina, cijela zemlja. Više od 1000 godina živio je ovaj narod na ovom kamenju. I svaki kamen, dakle, 100 put krvlju omastio, ali se s njega nije dao. I Saraceni, i Tatari, i Turci, i Mlečani, i Nijemci, i Mađari, i svaki đava pakleni, a narod stoji. Krv svoju prolijeva, ali se iz krvi ponovo rađa. I korijenje, dakle, sve dublje u kamen pruža. A sada ga, dakle, svojevoljno iz kamena čupa. A kada, dakle, žile počupa, i sam će umrijeti. Ne daj mu da umre, ne daj da umre ovaj narod, ne daj da žile čupa.